Volim da pišem satiričnu, humorističnu, duhovnu i rodoljubivu poeziju. Ovako je počela da priča o svojim stihovima Dragica Đekić, dodajući da voli da piše i o srpskim velikanima kao što su Filip Višnjić, Vuk Stefanović, Karadžić, Sveti Sava, Vaso Pelagić, Petar Kočić i drugi. Ipak, najviše voli da piše za djecu. Upravo su iz njenog pera prvo nastale dječije pjesme za vrijeme ratnih dešavanja. Željela je da djeci u teško vrijeme ponudi nešto šaljivo. Nakon zbirke pjesama za djecu počela je da piše i stihove za odrasle. Inspiracije ne manjka ni nakon 3 slikovnice i 13 izdatih pjesničkih knjiga. Jednostavno je došlo vrijeme da sam morala da se tako izrazim na pjesnički način. Inspiraciju nalazim u porodici, na svakom mjestu. Jednostavno želim da na svoj način predstavim stvarnost. Uvijek se trudim da ukažem na neke lijepe stvari, na nešto pozitivno. Uvijek tražim neki izlaz iz raznih situacija. Život je svakakav. Ima i lijepih stvari, ima i strašnih događaja, ali sve to treba nekako zabilježiti da se ne zaboravi. Jednostavno, to je za mene nekakva terapija za moju dušu, kako bih ja to rekla. A na svu sreću, dopada se čitaocima. U penziji je skoro 9 godina. Čitav radni vijek provela je u prosvjeti. Bila je profesor srpskog jezika i književnosti, ali i na čelu osnovne škole 19. april u Derventi. Mnogo sam voljela svoj poziv. Čini mi se da bih do zadnjeg dana u životu bavila se djecom, jer djeca su najnježnija, najbolja, najplemenitija bića. Bavila sam se organizacijom raznih festivala, humora, dječjih stvaralaštva. S djecom sam osnivala razne sekcije. Oni su se ogledali kao mladi pjesnici, kao novinari i tako dalje. O Dragici i njenoj poeziji kolege imaju samo riječi hvale. Pored pjesama za djecu pisala je i pjesme Gogota na čardaku, knjiga 12 beba, zatim dosta drugih pjesama ima iz njenog iskustva i života i onako sve su po istinitom događaju, onako kako je zaista. Dragica je dugogodišnja naša koleginica i bila nam je direktor u osnovnoj školi 19. april u Derventi, tvorac je dječjeg festivala po kojem je naša škola i prepoznatljiva. Svoj bogat pjesnički opus Đekićeva je po prvi put predstavila i dobojskoj publici. Književno veče organizovana u umjetničkoj galeriji Hrama za kulturu u Doboju. Nije nama Dragica bila nepoznata, samo je prosto kao prosvjetni radnik i profesor književnosti čekala da ono što je radila godinama negdje i sazri i prođe više recenzija, da u trenutku kada se predstavi svojim sugrađanima to ipak bude kvalitet. Mnogo kaže, piše u penzionerskim danima. Ima nekoliko napisanih zbirki pjesama, a jedna knjiga u stihovima za djecu ubrzo će ugledati svjetlost dana. Otkrila je da piše i roman. Njene pjesme su zastupljene i u antologijama poezije za djecu u Srbiji, Rusiji i Kanadi. Djela su joj prevođena na makedonski i ruski jezik. Dobitnik je više književnih nagrada i priznanja. Član je Udruženja književnika Srbije i Udruženja književnika Republike Srpske.